Ote je, dakle, brod koji je na tom mjestu loćenju pronađen, evakuiran strane vojske i medicinske brine. Srećom, evo, rekli smo, sve prošlo dobro, oni su, dakle, dobivaju liječničku pomoć. Znate li nešto o njihovom stanju u ovom trenutku? U ovom trenutku ne znamo, nemamo taj podatak. Ono što je nama bilo bitno, da se što prije lociraju, da se što prije predaju nekakvu medicinskoj pomoć, medicinskoj ekipi, ja vjerujem da su dobro zbrinuti i nadam se da će s njima biti sve u redu. Evo, rekli ste sami, zapravo mještani su se uključili u tu potragu. Koliko je to, evo, na ovakvim terenima, iako kažete, nije vam naravno nepoznat, vi ste obučeni za ovakve situacije, ali koliko je to bilo važno i od koristi? Pa uvijek je korisno da dobijemo neke informacije od lokalnog stanovništva, od mještana. Međutim, ovo je akcija u kojoj službe moraju raditi profesionalno svoj posao, moraju se sustavno istraživati teren i koristiti određene metodologije, tehniku i dakle, koristiti sustav zaštite spašavanja u cijelosti, što onda, kada su pitanje civili, nije uvijek najsretnije rješenje, ali naravno svaka pomoć uvijek da odlučite. Koliko je HGSS-a, znači na samom terenu je bilo ukupno 28 pripadnika gorske službe sa preko 15 vozila, uključujući i zapovjedno vozilo, jedan tim sa potražnim psom, dakle, jedan tim sa dakle, OBS, znači sa bespilotnom letjelicom koja je bila također u pogonu i to je otprilike to. Osim toga, znači istovremeno aktivirano je, znači 11 stanica okolnih, najbližih ove lokacije, s ukupno 95 pripadnika je upućeno na ovaj teren, sa još, dakle, 11 letjelica bespilotnih i 4 potražna tima. Oni su naravno opozvani nakon što je akcija okončena u 16.25. I, tako, znači naš posao je dakle, prvenstveno spasiti ljudske živote, dakle, pronaći locirati stradale ljude, nakon toga, dakle, lociranje zrakoplova, nakon toga to preuzimaju službe koje se na to nalaze.